Dobro jutro, poštovani gledatelji, gledateljice, i dobrodošle u ovu Emporija emisiju. Da li znate da možete kupiti dobre proizvode po dobrim cijenama? Ostanite uz nas, prezentirati ću vam prvi proizvod. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporija Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Dragi gledateljice, pogledajmo ekrane. Sada vidite cijenu koliko biste možda platili u prodavaonicama. Drage gledateljice, ovaj proizvod već ima perfektnu cijenu. Ali hajdemo mi vidjeti da li možemo učiniti ovaj popust još i boljim. Okrenimo se našim ekranima. Ovo je perfektno sniženje za vas, drage gledateljice. Uzmite telefone i nazovite jer ovo je zaista, zaista odlična cijena. Dragi gledatelji, nazovite nas sada jer ako nazovete nakon emisije možda više nećemo imati ovih proizvoda. Dragi gledateljice, ova ponuda vam je samo danas. Postoji mogućnost da ćete za nekoliko sekundi propustiti ove cijene. U ovom trenutku imam zaista zauzete linije, a vi, dragi gledateljice koje nazovete svaki dan, vas i osobno poznajem, svaka čast, vi ćete sigurno dobiti svoj proizvod, a vi koji još niste nazvali, dignite slušalice i vi imate isto mogućnost da nosite ovo, plaćate prilikom pouzeća i dobivate 30 dana garancije. Ovaj nakit će vam sigurno vratiti mladenački izgled. Mnogi naši gledatelji nas pokušavaju nazvati, u ovom trenutku vidim dolazne pozive i kažu da zaista nisu o tome niti razmišljali, ali, nakit im je promijenio život. Dakle, naši gledatelji ponovno blistaju, našli su novu ljubav, sretniji su nego ikada i znate što? I vi također zaslužujete takvu sreću. Bojim se da ćete zaista propustiti ovu cijenu, zato nazovite sada dok nije prekasno i iskoristite ovu ponudu. Već ste sigurno navikli na to da vam Emporia Fashion Studio donosi sve ljepši i ljepši nakit, jel da? Ali obratite pažnju jer ovaj nakit je izuzetak i mi nismo u mogućnosti da vam ponovno donesemo ovako nešto, ovakav specijal, jer njegova nježna boja je zaista očaravajuća i materijal je veoma fin. Dragi gledateljice, ostala su samo dva proizvoda, samo dva komada. Sada je vrijeme kada morate biti od akcije i nazvati ovaj broj na dnu vaših ekrana i ovo će sigurno biti vaše. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi se čuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepši, zaista jedan od najljepših komada iz Emporia proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Zadnja prilika, ovo vam je zaista zadnja mogućnost. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Nemojte oklijevati, nazovite broj na dnu vaših ekrana, ovo vam je zadnja mogućnost, zaista zadnja šansa da kupite ovaj proizvod na ovom popustu. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Dragi gledatelji, hajdemo pogledati ovaj fantastični proizvod. Možda je ovo najljepši nakit za sljedeću sezonu. Primili smo zaista mnogo zahtjeva, mnogo mailova, mnogo poziva i poruka od naših gledatelja da ga vratimo natrag. Prekrasan dio posla, kako za mene, tako i za stotinu mojih kolega ovdje koji su uspjeli, dakle svi zajedno smo uspjeli da vam
ponovno omogućimo ovaj nakit dostupnim. Evo, dakle, u ovom trenutku ga ne možete rezervirati, ne možete ga naručiti, ali molim vas, barem se divite o ovom prekrasnom remek-djelu. Drage gledateljice, ovo je cijena koju možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti sada kod nas, da vidimo koji ćemo vam mi popust ponuditi. Ali znate što, dragi gledatelji, ja stvarno obožavam ovaj nakit. Idemo vidjeti da li možemo i bolju cijenu. Oh, wow! Ovo je stvarno veliko sniženje za vas. U ovom trenutku imam zaista zauzete linije, a vi, dragi gledateljice koje nazovete svaki dan, vas i osobno poznajem, svaka čast, vi ćete sigurno dobiti svoj proizvod, a vi koji još niste nazvali, dignite slušalice i vi imate isto mogućnost da nosite ovo, plaćate prilikom pouzeća i dobivate 30 dana garancije. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio, izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Linije su sada otvorene i sada nazovite. Drage gledateljice, vi ste prave sretnice ako nas sada gledate jer možete naručiti zaista lijepi nakit za povoljne cijene. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Molim vas, nazovite nas sada jer ako nazovete nakon emisije možda više nećemo imati ovog nakita. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi sačuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepše, zaista jedan od najljepših komada iz Emporia proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Zadnja šansa, ovo vam je zaista zadnja prilika, uzmite ili ostavite, ali ako ga zaista želite, nazovite sada, nazovite broj na dnu vaših ekrana, iskoristite ovaj popust, ali morate odlučiti u ovome trenutku. Dragi gledateljice, ova ponuda vam je samo danas. Postoji mogućnost da ćete za nekoliko sekundi propustiti ove cijene. Ovo je trenutak da mislite o sebi i da me nazovete. Hajdemo pogledati našu sljedeću ponudu. Dakle, pokušavam ponovno da vam objasnim riječima kakav je osjećaj nositi ovaj nakit. Ali, drage gledateljice, ja bih radije da ovaj nakit imam isključivo samo za sebe. Osjećam se kao prava žena. Ne želim ga uopće skinuti. Ova kolekcija svakako treba da bude dio vaše kolekcije s nakitom. Emporia Fashion Studio se trudi iz dana u dan da vam donese visoko kvaliteta nakit po skoro nevjerojatnim cijenama. Drage gledateljice, ovo je cijena koju možda možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti sada ovdje kod nas, idemo vidjeti koji je idealni popust. Drage gledateljice, ovo je zaista ekskluzivan proizvod. Hajdemo vidjeti kakvu vam cijenu možemo ponuditi. Oh, wow! Ovo je stvarno dobro sniženje. Drage gledateljice, vidite, kupiti prekrasan nakit na najvećem sniženju. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Možda je ovo najljepši nakit za sljedeću sezonu. Primili smo zaista mnogo zahtjeva, mnogo mailova, mnogo poziva i poruka od naših gledatelja da ga vratimo natrag.
prekrasan dio posla, kako za mene, tako i za stotinu mojih kolega ovdje koji su uspjeli, dakle svi zajedno smo uspjeli da vam ponovno omogućimo ovaj nakit dostupnim. Evo, dakle, u ovom trenutku ga ne možete rezervirati, ne možete ga naručiti, ali molim vas, barem se divite o ovom prekrasnom remek-djelu. Sada je vrijeme da požurite, sada je vrijeme kada morate biti od akcije. Ostala su samo dva proizvoda na stanju, samo dva, drage gledateljice. Pa pogledajte samo malo, zastanite i pogledajte ovo malo čudo, ovu poslasticu. Pogledajte malo ovaj fantastičan nakit. Dozvolite sebi da budete obasjani ovakvom unikatnom ljepotom, jer mene je zaista već zadivio. Pogledajte ove lijepe kristale. Možete ih nositi zaista u svakoj prilici, ali zaista u svakoj prilici. Nije bitno da li je uobičajen dan, a vi se osjećate otmjeno, ili je neka proslava, neka manifestacija koja zahtjeva ovakav nakit. Dragi gledateljice, ovo je ogromna ponuda. U ovom trenutku čujem da je call centar zauzet. Zato nazovite sada, možda upravo vi kupite zadnje količine koje su preostale. Dakle, ovo nije svakidašnji nakit, ovo je prekrasno savršenstvo. Pokušat ću vam zaista obasjati riječima, ali radije bih se divila ovakvom prekrasnom nakitu. Ja sam izgubljena u ljepoti ovog nakita. Ja samo vidim ovakav nakit u izlogu neke skupocjene prodavaonice, ali danas imam tu sreću da ga mogu imati i na svojoj ruci. Zadnja mogućnost, zadnji proizvod u ovom trenutku. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Ovo vam je zadnja šansa. Posljednje sekunde i još malo pa nestalo. Dragi gledateljice, ova ponuda vam je samo danas. Postoji mogućnost da ćete za nekoliko sekundi propustiti ove cijene. Hajdemo pogledati našu sljedeću ponudu. Već ste sigurno navikli na to da vam Emporia Fashion Studio donosi sve ljepši i ljepši nakit, jel da? Ali, obratite pažnju, jer ovaj nakit je izuzetak i mi nismo u mogućnosti da vam ponovno donesemo ovako nešto, ovakav specijal, jer njegova nježna boja je zaista očaravajuća i materijal je veoma fin. Dakle, dragi gledateljice, ovo je cijena koju možda možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti kod nas, idemo vidjeti koji je idealan popust. Dragi gledatelji, vi znate da uvijek imamo dobre cijene. Idemo sada vidjeti i ovaj popust. Oh, wow! Ovo je stvarno dobra cijena. Ovo je prekrasno sniženje. Vidite, možete kupiti prekrasan nakit po jako sniženoj cijeni. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi se čuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepše, zaista jedan od najljepših komada iz Emporia proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Linije su sada otvorene i sada nazovite. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Ovaj nakit će vam sigurno vratiti mladenački izgled. Mnogi naši gledatelji nas pokušavaju nazvati, u ovom trenutku vidim dolazne pozive i kažu da zaista nisu o tome niti razmišljali,
Ali, nakit im je promijenio život. Dakle, naši gledatelji ponovno blistaju, našli su novu ljubav, sretniji su nego ikada. I znate što? I vi također zaslužujete takvu sreću. Ovo je zadnji proizvod, jedan jedini proizvod. Uzmite ili ostavite. Ako ostavite, netko će drugi ovo naručiti i iskoristiti naše popuste. Ali učinite to sada. Hajdemo pogledati sljedeći fantastični proizvod. Pa pogledajte samo malo, zastanite i pogledajte ovo malo čudo, ovu poslasticu. Pogledajte malo ovaj fantastičan nakit. Dozvolite sebi da budete obasjani ovakvom unikatnom ljepotom, jer mene je zaista već zadivio. Pogledajte ove lijepe kristale. Možete ih nositi zaista u svakoj prilici, ali zaista u svakoj prilici. Nije bitno da li je uobičajen dan, a vi se osjećate otmjeno, ili neka proslava, neka manifestacija koja zahtjeva ovakav nakit. Dragi gledateljice, pogledajmo ekrane. Sada vidite cijenu koliko biste možda platili u prodavaonicama. Dragi gledatelji, vi znate da uvijek imamo dobre cijene. Idemo sada vidjeti ovaj popust. Oh, wow! Ovo je stvarno dobra cijena. Uzmite telefone i nazovite, jer ovo je zaista, zaista odlična cijena. Dakle, ovo nije svakidašnji nakit, ovo je prekrasno savršenstvo. Pokušat ću vam zaista obasjati riječima, ali radije bi se divila ovakvom prekrasnom nakitu. Ja sam izgubljena u ljepoti ovog nakita. Ja samo vidim ovakav nakit u izlogu neke skupocijene prodavaonice, ali danas imam tu sreću da ga mogu imati i na svojoj ruci. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi se čuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepše, zaista jedan od najljepših komada iz Emporija proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Bojim se da ćete zaista propustiti ovu cijenu, zato nazovite sada dok nije prekasno i iskoristite ovu ponudu. Dakle, pokušavam ponovno da vam objasnim riječima kakav je osjećaj nositi ovaj nakit. Ali, drage gledateljice, ja bih radije da ovaj nakit imam isključivo samo za sebe. Osjećam se kao prava žena. Ne želim ga uopće skinuti. Ova kolekcija svakako treba da bude dio vaše kolekcije s nakitom. Emporia Fashion Studio se trudi iz dana u dan da vam donese visoko kvaliteta nakit po skoro nevjerojatnim cijenama. Drage gledateljice, ostala su samo dva proizvoda, samo dva komada. Sada je vrijeme kada morate biti od akcije i nazvati ovaj broj na dnu vaših ekrana i ovo će sigurno biti vaše. U ovom trenutku imam zaista zauzete linije, a vi, drage gledateljice koje nazovete svaki dan, vas i osobno poznajem, svaka čast, vi ćete sigurno dobiti svoj proizvod, a vi koji još niste nazvali, dignite slušalice i vi imate isto mogućnost da nosite ovo, plaćate prilikom pouzeća i dobivate 30 dana garancije. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Zadnja prilika, ovo vam je zaista zadnja mogućnost. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Nemojte oklijevati, nazovite broj na dnu vaših ekrana, ovo vam je zadnja mogućnost, zaista zadnja šansa da kupite ovaj proizvod na ovom popustu. Čujem telefone kako mi zvone, sada možete kupiti, a kasnije vjerojatno ne.
Hajdemo pogledati sljedeći proizvod. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Dragi gledateljice, pogledajmo ekrane. Sada vidite cijenu koliko biste možda platili u prodavaonicama. Dragi gledateljice, ovaj proizvod već ima perfektnu cijenu. Ali hajdemo mi vidjeti da li možemo učiniti ovaj popust još i boljim. Okrenimo se našim ekranima. Ovo je perfektno sniženje za vas, dragi gledateljice. Uzmite telefone i nazovite jer ovo je zaista, zaista odlična cijena. Pa pogledajte samo malo, zastanite i pogledajte ovo malo čudo, ovu poslasticu. Pogledajte malo ovaj fantastičan nakit. Dozvolite sebi da budete obasjani ovakvom unikatnom ljepotom, jer mene je zaista već zadivio. Pogledajte ove lijepe kristale. Možete ih nositi zaista u svakoj prilici, ali zaista u svakoj prilici. Nije bitno da li je uobičajen dan, a vi se osjećate otmjeno, ili neka proslava, neka manifestacija koja zahtjeva ovakav nakit. Ako vam se zaista sviđa ovo što vidite na našim ekranima, nazovite sada i kupite ovaj proizvod. Već ste sigurno navikli na to da vam Emporia Fashion Studio donosi sve ljepši i ljepši nakit, jel da? Ali obratite pažnju jer ovaj nakit je izuzetak i mi nismo u mogućnosti da vam ponovno donesemo ovako nešto, ovakav specijal, jer njegova nježna boja je zaista očaravajuća i materijal je veoma fin. Dragi gledateljice, ostala su samo dva proizvoda, samo dva komada. Sada je vrijeme kada morate biti od akcije i nazvati ovaj broj na dnu vaših ekrana i ovo će sigurno biti vaše. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi se čuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepši, zaista jedan od najljepših komada iz Emporia proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Zadnja prilika, ovo vam je zaista zadnja mogućnost. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Nemojte oklijevati, nazovite broj na dnu vaših ekrana. Ovo vam je zadnja mogućnost, zaista zadnja šansa da kupite ovaj proizvod na ovom popustu. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Dragi gledatelji, hajdemo pogledati ovaj fantastični proizvod. Možda je ovo najljepši nakit za sljedeću sezonu. Primili smo zaista mnogo zahtjeva, mnogo mailova, mnogo poziva i poruka od naših gledatelja da ga vratimo natrag. Prekrasan dio posla, kako za mene, tako i za stotinu mojih kolega ovdje koji su uspjeli, dakle svi zajedno smo uspjeli da vam ponovno omogućimo ovaj nakit dostupnim. Evo, dakle, u ovom trenutku ga ne možete rezervirati, ne možete ga naručiti, ali molim vas, barem se divite o ovom prekrasnom remek-djelu. Dragi gledateljice, ovo je cijena koju možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti sada kod nas, da vidimo koji ćemo vam mi popust ponuditi. Ali znate što, dragi gledatelji, ja stvarno obožavam ovaj nakit. Idemo vidjeti da li možemo i bolju cijenu. Oh, wow! Ovo je stvarno veliko sniženje za vas.
U ovom trenutku imam zaista zauzete linije, a vi, dragi gledateljice koje nazovete svaki dan, vas i osobno poznajem, svaka čast, vi ćete sigurno dobiti svoj proizvod, a vi koji još niste nazvali, dignite slušalice i vi imate isto mogućnost da nosite ovo, plaćate prilikom pouzeća i dobivate 30 dana garancije. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Linije su sada otvorene i sada nazovite. Drage gledateljice, vi ste prave sretnice ako nas sada gledate jer možete naručiti zaista lijepi nakit za povoljne cijene. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Već ste sigurno navikli na to da vam Emporia Fashion Studio donosi sve ljepši i ljepši nakit, jel da? Ali, obratite pažnju, jer ovaj nakit je izuzetak i mi nismo u mogućnosti da vam ponovno donesemo ovako nešto, ovakav specijal, jer njegova nježna boja je zaista očaravajuća i materijal je veoma fin. Ako vam se zaista sviđa ovo što vidite na našim ekranima, nazovite sada i kupite ovaj proizvod. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi se čuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepši, zaista jedan od najljepših komada iz Emporia proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Zadnja šansa, ovo vam je zaista zadnja prilika, uzmite ili ostavite, ali ako ga zaista želite, nazovite sada, nazovite broj na dnu vaših ekrana, iskoristite ovaj popust, ali morate odlučiti u ovome trenutku. Dragi gledateljice, ova ponuda vam je samo danas, postoji mogućnost da ćete za nekoliko sekundi propustiti ove cijene. Ovo je trenutak da mislite o sebi i da me nazovete. Hajdemo pogledati našu sljedeću ponudu. Dakle, pokušavam ponovno da vam objasnim riječima kakav je osjećaj nositi ovaj nakit. Ali, drage gledateljice, ja bih radije da ovaj nakit imam isključivo samo za sebe. Osjećam se kao prava žena. Ne želim ga uopće skinuti. Ova kolekcija svakako treba da bude dio vaše kolekcije s nakitom. Emporia Fashion Studio se trudi iz dana u dan da vam donese visoko kvaliteta nakit po skoro nevjerojatnim cijenama. Dragi gledateljice, ovo je cijena koju možda možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti sada ovdje kod nas, idemo vidjeti koji je idealni popust. Dragi gledateljice, ovo je zaista ekskluzivan proizvod. Hajdemo vidjeti kakvu vam cijenu možemo ponuditi. Oh, wow! Ovo je stvarno dobro sniženje. Dragi gledateljice, danas zaista možete, vidite, kupiti prekrasan nakit na najvećem sniženju. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Možda je ovo najljepši nakit za sljedeću sezonu. Mnogo zahtjeva, mnogo mailova, mnogo poziva i poruka od naših gledatelja da ga vratimo natrag. Prekrasan dio posla, kako za mene, tako i za stotinu mojih kolega ovdje koji su uspjeli, dakle svi zajedno smo uspjeli da vam
ponovno omogućimo ovaj nakit dostupnim. Evo, dakle, u ovom trenutku ga ne možete rezervirati, ne možete ga naručiti, ali molim vas, barem se divite o ovom prekrasnom remek-djelu. Linije su sada otvorene i sada nazovite. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Drage gledateljice, vi ste zaista sretnice jer možete naručiti u ovome trenutku jako lijepi nakit za povoljne cijene. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Sada je vrijeme kada morate biti od akcije. Ostala su samo dva proizvoda na stanju. Samo dva, drage gledateljice. Dakle, ovo nije svakidašnji nakit. Ovo je prekrasno savršenstvo. Pokušat ću vam zaista obasjati riječima, ali radije bih se divila ovakvom prekrasnom nakitu. Ja sam izgubljena u ljepoti ovog nakita. Ja samo vidim ovakav nakit u izlogu neke skupocjene prodavaonice, ali danas imam tu sreću da ga mogu imati i na svojoj ruci. Zadnja mogućnost, zadnji proizvod u ovom trenutku. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Ovo vam je zadnja šansa. Posljednje sekunde i još malo pa nestalo. Dragi gledateljice, ova ponuda vam je samo danas. Postoji mogućnost da ćete za nekoliko sekundi propustiti ove cijene. Hajdemo pogledati našu sljedeću ponudu. Već ste sigurno navikli na to da vam Emporia Fashion Studio donosi sve ljepši i ljepši nakit, jel da? Ali obratite pažnju jer ovaj nakit je izuzetak i mi nismo u mogućnosti da vam ponovno donesemo ovako nešto, ovakav specijal, jer njegova nježna boja je zaista očaravajuća i materijal je veoma fin. Dakle, dragi gledateljice, ovo je cijena koju možda možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti kod nas, idemo vidjeti koji je idealan popust. Dragi gledatelji, vi znate da uvijek imamo dobre cijene. Idemo sada vidjeti i ovaj popust. Oh, wow, ovo je stvarno dobra cijena. Ovo je prekrasno sniženje. Vidite, možete kupiti prekrasan nakit po jako sniženoj cijeni. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi se čuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepši, zaista jedan od najljepših komada iz Emporia proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Dragi gledatelji, jako je jednostavno naručiti kod nas. Vidite ovaj broj na dnu vašeg ekrana, nazovite, ako su operateri slobodni, možete rezervirati u ovom trenutku, plaćate prilikom pouzeća, i imate 30 dana garancije. Možda je ovo najljepši nakit za sljedeću sezonu. Primili smo zaista mnogo zahtjeva, mnogo mailova, mnogo poziva i poruka od naših gledatelja da ga vratimo natrag. Prekrasan dio posla, kako za mene, tako i za stotinu mojih kolega ovdje koji su uspjeli, dakle svi zajedno smo uspjeli da vam ponovno omogućimo ovaj nakit dostupnim. Evo, dakle, u ovom trenutku ga ne možete rezervirati, ne možete ga naručiti, ali molim vas, barem se divite o ovom prekrasnom remek-djelu.
Drage gledateljice, vi ste zaista sretnice, jer možete naručiti u ovome trenutku jako lijepi nakit za povoljne cijene. Ovaj nakit će vam sigurno vratiti mladenački izgled. Mnogi naši gledatelji nas pokušavaju nazvati, u ovom trenutku vidim dolazne pozive i kažu da zaista nisu o tome niti razmišljali, ali nakit im je promijenio život. Dakle, naši gledatelji ponovno blistaju, našli su novu ljubav, sretniji su nego ikada i znate što? I vi također zaslužujete takvu sreću. Ovo je zadnji proizvod, jedan jedini proizvod. Uzmite ili ostavite. Ako ostavite, netko će drugi ovo naručiti i iskoristiti naše popuste, ali učinite to sada. Hajdemo pogledati sljedeći fantastični proizvod. Pa pogledajte samo malo, zastanite i pogledajte ovo malo čudo, ovu poslasticu. Pogledajte malo ovaj fantastičan nakit. Dozvolite sebi da budete obasjani ovakvom unikatnom ljepotom, jer mene je zaista već zadivio. Pogledajte ove lijepe kristale. Možete ih nositi zaista u svakoj prilici, ali zaista u svakoj prilici. Nije bitno da li je uobičajen dan, a vi se osjećate otmjeno, ili neka proslava, neka manifestacija koja zahtijeva ovakav nakit. Dragi gledateljice, pogledajmo ekrane. Sada vidite cijenu koliko biste možda platili u prodavaonicama. Dragi gledatelji, vi znate da uvijek imamo dobre cijene. Idemo sada vidjeti ovaj popust. Oh, wow! Ovo je stvarno dobra cijena. Uzmite telefone i nazovite, jer ovo je zaista, zaista odlična cijena. Dakle, ovo nije svakidašnji nakit, ovo je prekrasno savršenstvo. Pokušat ću vam zaista obasjati riječima, ali radije bi se divila ovakvom prekrasnom nakitu. Ja sam izgubljena u ljepoti ovog nakita. Ja samo vidim ovakav nakit u izlogu neke skupocijene prodavaonice, ali danas imam tu sreću da ga mogu imati i na svojoj ruci. Kod nas je zaista jednostavno naručiti. Imate fleksibilnu kupovinu, morate samo nazvati ovaj broj na dnu vašeg ekrana, ostaviti ime, prezime i adresu i plaćate prilikom pouzeća. Već ste sigurno navikli na to da vam Emporia Fashion Studio donosi sve ljepši i ljepši nakit, jel da? Ali obratite pažnju, jer ovaj nakit je izuzetak i mi nismo u mogućnosti da vam ponovno donesemo ovako nešto, ovakav specijal, jer njegova nježna boja je zaista očaravajuća i materijal je veoma fin. Drage gledateljice, ostala su samo dva proizvoda, samo dva komada. Sada je vrijeme kada morate biti od akcije i nazvati ovaj broj na dnu vaših ekrana i ovo će sigurno biti vaše. Pa pogledajte samo malo, zastanite i pogledajte ovo malo čudo, ovu poslasticu. Pogledajte malo ovaj fantastičan nakit. Dozvolite sebi da budete obasjani ovakvom unikatnom ljepotom, jer mene je zaista već zadivio. Pogledajte ove lijepe kristale. Možete ih nositi zaista u svakoj prilici, ali zaista u svakoj prilici. Nije bitno da li je uobičajen dan, a vi se osjećate otmjeno, ili neka proslava, neka manifestacija koja zahtijeva ovakav nakit. Zadnja prilika, ovo vam je zaista zadnja mogućnost. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Nemojte oklijevati, nazovite broj na dnu vaših ekrana. Ovo vam je zadnja mogućnost, zaista zadnja šansa da kupite ovaj proizvod na ovom popustu. Čujem telefone kako mi zvone, sada možete kupiti, a kasnije vjerojatno ne. Linije su sada otvorene i sada nazovite. Hajdemo pogledati sljedeći proizvod. Thank you.
Dragi gledateljice, ovo je cijena koju možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti sada kod nas, da vidimo koji ćemo vam mi popust ponuditi. Ali znate što, dragi gledatelji, ja stvarno obožavam ovaj nakit. Idemo vidjeti da li možemo i bolju cijenu. Oh, wow! Ovo je stvarno veliko sniženje za vas. U ovom trenutku imam zaista zauzete linije, a vi, dragi gledateljice koje nazovete svaki dan, vas i osobno poznajem, svaka čast, vi ćete sigurno dobiti svoj proizvod, a vi koji još niste nazvali, dignite slušalice i vi imate isto mogućnost da nosite ovo, plaćate prilikom pouzeća i dobivate 30 dana garancije. Linije su sada otvorene i sada nazovite. Drage gledateljice, vi ste prave sretnice ako nas sada gledate jer možete naručiti zaista lijepi nakit za povoljne cijene. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Šansa. Ovo vam je zaista zadnja prilika. Uzmite ili ostavite, ali ako ga zaista želite, nazovite sada, nazovite broj na dnu vaših ekrana, iskoristite ovaj popust, ali morate odlučiti u ovome trenutku. Dragi gledateljice, ova ponuda vam je samo danas. Postoji mogućnost da ćete za nekoliko sekundi propustiti ove cijene. Ovo je trenutak da mislite o sebi i da me nazovete. Hajdemo pogledati našu sljedeću ponudu. Dakle, pokušavam ponovno da vam objasnim riječima kakav je osjećaj nositi ovaj nakit. Ali, drage gledateljice, ja bih radije da ovaj nakit imam isključivo samo za sebe. Osjećam se kao prava žena. Ne želim ga uopće skinuti. Ova kolekcija svakako treba da bude dio vaše kolekcije s nakitom. Emporia Fashion Studio se trudi iz dana u dan da vam donese visoko kvaliteta nakit po skoro nevjerojatnim cijenama. Dragi gledateljice, ovo je cijena koju možda možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti sada ovdje kod nas, idemo vidjeti koji je idealni popust. Dragi gledateljice, ovo je zaista ekskluzivan proizvod. Hajdemo vidjeti kakvu vam cijenu možemo ponuditi. Oh, wow! Ovo je stvarno dobro sniženje. Dragi gledateljice, danas zaista možete, vidite, kupiti prekrasan nakit na najvećem sniženju. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita. Možda je ovo najljepši nakit za sljedeću sezonu. Primili smo zaista mnogo zahtjeva, mnogo mailova, mnogo poziva i poruka od naših gledatelja da ga vratimo natrag. Prekrasan dio posla, kako za mene, tako i za stotinu mojih kolega ovdje koji su uspjeli, dakle svi zajedno smo uspjeli da vam
ponovno omogućimo ovaj nakit dostupnim. Evo, dakle, u ovom trenutku ga ne možete rezervirati, ne možete ga naručiti, ali molim vas, barem se divite o ovom prekrasnom remek-djelu. Sada je vrijeme da požurite, sada je vrijeme kada morate biti od akcije. Ostala su samo dva proizvoda na stanju, samo dva, drage gledateljice. Pa pogledajte samo malo, zastanite i pogledajte ovo malo čudo, ovu poslasticu. Pogledajte malo ovaj fantastičan nakit. Dozvolite sebi da budete obasjani ovakvom unikatnom ljepotom, jer mene je zaista već zadivio. Pogledajte ove lijepe kristale. Možete ih nositi zaista u svakoj prilici, ali zaista u svakoj prilici. Nije bitno da li je uobičajen dan, a vi se osjećate otmjeno, ili je neka proslava, neka manifestacija koja zahtjeva ovakav nakit. Dragi gledateljice, ovo je ogromna ponuda. U ovom trenutku čujem da je call center zauzet. Zato nazovite sada, možda upravo vi kupite zadnje količine koje su preostale. Dakle, ovo nije svakidašnji nakit, ovo je prekrasno savršenstvo. Pokušat ću vam zaista obasjati riječima, ali radije bih se divila ovakvom prekrasnom nakitu. Ja sam izgubljena u ljepoti ovog nakita. Ja samo vidim ovakav nakit u izlogu neke skupocjene prodavaonice, ali danas imam tu sreću da ga mogu imati i na svojoj ruci. Zadnja mogućnost, zadnji proizvod u ovom trenutku. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Ovo vam je zadnja šansa. Posljednje sekunde i još malo pa nestalo. Dragi gledateljice, ova ponuda vam je samo danas. Postoji mogućnost da ćete za nekoliko sekundi propustiti ove cijene. Hajdemo pogledati našu sljedeću ponudu. Već ste sigurno navikli na to da vam Emporia Fashion Studio donosi sve ljepši i ljepši nakit, jel da? Ali obratite pažnju jer ovaj nakit je izuzetak i mi nismo u mogućnosti da vam ponovno donesemo ovako nešto, ovakav specijal, jer njegova nježna boja je zaista očaravajuća i materijal je veoma fin. Dakle, dragi gledateljice, ovo je cijena koju možda možete dobiti u prodavaonicama, ali ako želite kupiti kod nas, idemo vidjeti koji je idealan popust. Dragi gledatelji, vi znate da uvijek imamo dobre cijene. Idemo sada vidjeti i ovaj popust. Oh, wow! Ovo je stvarno dobra cijena! Ovo je prekrasno sniženje. Vidite, možete kupiti prekrasan nakit po jako sniženoj cijeni. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi se čuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepše, zaista jedan od najljepših komada iz Emporia proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Linije su sada otvorene i sada nazovite. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Ovaj nakit će vam sigurno vratiti mladenački izgled. Mnogi naši gledatelji nas pokušavaju nazvati, u ovom trenutku vidim dolazne pozive i kažu da zaista nisu o tome niti razmišljali, ali nakit im je promijenio život.
Dakle, naši gledatelji ponovno blistaju, našli su novu ljubav, sretniji su nego ikada. I znate što? I vi također zaslužujete takvu sreću. Zadnji proizvod, jedan jedini proizvod, uzmite ili ostavite. Ako ostavite, netko će drugi ovo naručiti i iskoristiti naše popuste, ali učinite to sada. Hajdemo pogledati sljedeći fantastični proizvod. Pa pogledajte samo malo, zastanite i pogledajte ovo malo čudo, ovu poslasticu. Pogledajte malo ovaj fantastičan nakit. Dozvolite sebi da budete obasjani ovakvom unikatnom ljepotom, jer mene je zaista već zadivio. Pogledajte ove lijepe kristale. Možete ih nositi zaista u svakoj prilici, ali zaista u svakoj prilici. Nije bitno da li je uobičajen dan, a vi se osjećate otmjeno, ili je neka proslava, neka manifestacija koja zahtjeva ovakav nakit. Dragi gledateljice, pogledajmo ekrane. Sada vidite cijenu koliko biste možda platili u prodavaonicama. Dragi gledatelji, vi znate da uvijek imamo dobre cijene. Idemo sada vidjeti ovaj popust. Oh, wow! Ovo je stvarno dobra cijena. Uzmite telefone i nazovite jer ovo je zaista, zaista odlična cijena. Dakle, ovo nije svakidašnji nakit, ovo je prekrasno savršenstvo. Pokušat ću vam zaista obasjati riječima, ali radije bi se divila ovakvom prekrasnom nakitu. Ja sam izgubljena u ljepoti ovog nakita. Ja samo vidim ovakav nakit u izlogu neke skupocjene prodavaonice, ali danas imam tu sreću da ga mogu imati i na svojoj ruci. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi se čuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepše, zaista jedan od najljepših komada iz Emporija proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Bojim se da ćete zaista propustiti ovu cijenu, zato nazovite sada dok nije prekasno i iskoristite ovu ponudu. Dakle, pokušavam ponovno da vam objasnim riječima kakav je osjećaj nositi ovaj nakit. Ali, drage gledateljice, ja bih radije da ovaj nakit imam isključivo samo za sebe. Osjećam se kao prava žena. Ne želim ga uopće skinuti. Ova kolekcija svakako treba da bude dio vaše kolekcije s nakitom. Emporia Fashion Studio se trudi da vam donese visoko kvaliteta nakit po skoro nevjerojatnim cijenama. Drage gledateljice, ostala su samo dva proizvoda, samo dva komada. Sada je vrijeme kada morate biti od akcije i nazvati ovaj broj na dnu vaših ekrana i ovo će sigurno biti vaše. U ovom trenutku imam zaista zauzete linije, a vi, drage gledateljice koje nazovete svaki dan, vas i osobno poznajem, svaka čast, vi ćete sigurno dobiti svoj proizvod, a vi koji još niste nazvali, dignite slušalice i vi imate isto mogućnost da nosite ovo, plaćate prilikom pouzeća i dobivate 30 dana garancije. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Zadnja prilika, ovo vam je zaista zadnja mogućnost. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Nemojte oklijevati, nazovite broj na dnu vaših ekrana, ovo vam je zadnja mogućnost, zaista zadnja šansa da kupite ovaj proizvod na ovom popustu. Čujem telefone kako mi zvone, sada možete kupiti, a kasnije vjerojatno ne. Hajdemo pogledati sljedeći proizvod. Vidite,
Ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Dragi gledateljice, pogledajmo ekrane. Sada vidite cijenu koliko biste možda platili u prodavaonicama. Dragi gledateljice, ovaj proizvod već ima perfektnu cijenu. Ali hajdemo mi vidjeti da li možemo učiniti ovaj popust još i boljim. Okrenimo se našim ekranima. Ovo je perfektno sniženje za vas, dragi gledateljice. Uzmite telefone i nazovite jer ovo je zaista, zaista odlična cijena. Pa pogledajte samo malo, zastanite i pogledajte ovo malo čudo, ovu poslasticu. Pogledajte malo ovaj fantastičan nakit. Dozvolite sebi da budete obasjani ovakvom unikatnom ljepotom, jer mene je zaista već zadivio. Pogledajte ove lijepe kristale. Možete ih nositi zaista u svakoj prilici, ali zaista u svakoj prilici. Nije bitno da li je uobičajen dan, a vi se osjećate otmjeno, ili neka proslava, neka manifestacija koja zahtjeva ovakav nakit. Ako vam se zaista sviđa ovo što vidite na našim ekranima, nazovite sada i kupite ovaj proizvod. Već ste sigurno navikli na to da vam Emporia Fashion Studio donosi sve ljepši i ljepši nakit, jel da? Ali, obratite pažnju, jer ovaj nakit je izuzetak i mi nismo u mogućnosti da vam ponovno donesemo ovako nešto, ovakav specijal, jer njegova nježna boja je zaista očaravajuća i materijal je veoma fin. Dragi gledateljice, ostala su samo dva proizvoda, samo dva komada. Sada je vrijeme kada morate biti od akcije i nazvati ovaj broj na dnu vaših ekrana i ovo će sigurno biti vaše. Kada sam vidjela ovaj nakit prije emisije, moram priznati da sam odmah javila proizvođaču da mi sačuva jedan komad. U potpunosti sam se zaljubila u ovaj proizvod. Pogledajte ga i vi malo. Pokušavam ga držati tako da ga možete vidjeti iz svih ugova. Zar nije predivan? Zaljubila sam se. Ovo je najljepše, zaista jedan od najljepših komada iz Emporia proizvodnje i sada je ovdje u mojim rukama. Krasan osjećaj, drage dame, budite i vi dio toga. Linije su sada otvorene i sada nazovite. Drage gledateljice, vi ste zaista sretnice jer možete naručiti u ovome trenutku jako lijepi nakit za povoljne cijene. Bojim se da ćete zaista propustiti ovu cijenu, zato nazovite sada dok nije prekasno i iskoristite ovu ponudu. Vidite, ovaj nakit je nešto najljepši iz Emporia Fashion Studio. Izrađen je sa istom marljivošću kao pravi dijamant. To je jedini, ali zaista jedini način da se postigne ovakav savršen rezultat. Vidite, ja vam nažalost ne mogu pokazati na kameri koliko intenzivan sjaj ima ovaj prekrasan nakit. Čujem telefone kako mi zvone, sada možete kupiti, a kasnije vjerojatno ne. Sada u ovom trenutku vidite ovaj lijepi čudesan proizvod na ekranima, ali molim vas, nemojte nazvati sada jer ovaj nakit još uvijek ne možete nažalost naručiti, ali gledajte i divite se materijalu i trudu koji je Emporia Fashion Studio uložila u ovaj nakit. Zadnja prilika, ovo vam je zaista zadnja mogućnost. Uzmite ili ostavite, ali morate nazvati sada ako ga zaista želite. Nemojte oklijevati, nazovite broj na dnu vaših ekrana. Ovo vam je zadnja mogućnost, zaista zadnja šansa da kupite ovaj proizvod na ovom popustu. Dragi gledateljice, ovo je ogromna ponuda. U ovom trenutku čujem da je call centar zauzet. Zato nazovite sada, možda upravo vi kupite zadnje količine koje su preostale. Molim vas, nazovite nas sada, jer ako nazovete nakon emisije, možda više nećemo imati ovog nakita.
Dragi gledatelji, hvala što ste bili uz nas. Vidimo se sljedeći put.